Dakle, prva točka dnevnog reda, donošenje druge izmjene plana proračuna grada Vodica za 2015. godinu. Molim predlagača akta. Pa evo, pri samom kraju godine postoje stavke koje ste trebali ispraviti, ono što nas može veseliti da prihode povećavamo i za 7 milijuna i 183 tisuće kuna. Naime, uglavnom se radi o povećanju stavki komunalnog doprinosa i komunalne naknade, što je rezultat legalizacije, a kod rashoda imamo različita preknjižavanja, kao što možete vidjeti, neke projekte koji se neće do kraja godine realizirati, kao što su različiti urbanistički planovi, veća potreba za održavanje, stavke održavanja javnih površina, javne rasvijete, održavanje filomata. Također povećavamo iznos za izgradnju javne rasvijete, tako da će sad u ovoj godini je planirano preko 4 milijuna kuna izdvojiti ili raspisati bar natječaj za izgradnju te javne rasvijete. Kod izgradnje novih asfaltnih površina tu isto prelazimo 3,5 milijuna kuna. Jedna od točaka dnevnog reda, vidite da idemo na konačno rješavanje problema izgradnje i uređenja groblja, tako da ta stavka iznosi oko 800 tisuća kuna. Malo prije smo čuli već, plaža Vruje je plaža za koju smo raspisali natječaj i koja bi trebala biti bar u ovoj prvoj fazi realizirana do sljedeće turističke sezone, kao i plaža Blata Bristak, ona također dobija dodatna sredstva kako bi je mogli opločiti. I uglavnom to su stavke koje mijenjamo, ako ima nekakvih pitanja, to je na raspolaganju. Ok, kako više nema prijatelj, pardon, otvoram raspravu. Gospodin Krešimir Boršić. Ništa. A šta reći, mislim, to je ono što sam i na početku godine kad smo donosili proračun grada Vodica, promašti ga, evo u ovom trenutku za 15% u planiranju prihoda, govori samo za sebe i tu više nema se šta dodati, mislim, Za 15% promašti proračun prihoda. Zar nije radost povećavati stavke? Pa radost je planirati ovih 7 milijuna kuna na početku godine, već ih planirati i nešto raditi. Ali kao što je rekao gospodin Šime Bilan, prije će se napraviti 10 katova nove Olimpije nego izbetonirati 10 kvadrata u ulici Kefortskoj. Tako da, ja bih samo ono što rekla, onaj ko tako radi s proračunom ima jako puno problema i izvođači radova imaju problema jer se onda ne može platiti. Šta ako se ne uprihoduju ta sredstva, a raspiše se natječaj, ugovori izvođač odradi? Šta? Ovo sam ja vama prognozirao na početku, pogledajte zapisnik, kod donošenja proračuna. Da ga vrlo nisko stavljam obzirom na legalizaciju koja još nije prispjela i to se moglo vrlo lako znati. Evo proračun za financije. Niste u pravu. Dakle, komunalni doprinos je uplata od hotela Olimpije. Nije legalizacijski komunalni doprinos. Da nije bilo te uplate, mi ne bi imali potrebu za povećanjem sredstava. Jel vi pročelnića živite u Vodicama? Živim. Jel vi znate šta će dešavati na području Olimpije, tamo i ovaj hotel koji se gradi? Tako je. Samo vi ne znate. U cijelom gradu Vodicama to očito samo vi ne znate. Mi svi drugi to znamo. Mogućnost naplate je uvijek problematična. A gledajte, to je jedna imačnost, ali moram reći. Znači, riječ je o investiciji, hotelu od 5 zvijezdica i vi govorite o problemu naplate. Pa ne ulazi se u tu investiciju bez da se zatvori financijska konstrukcija. Pa taj hotel mora s onoga bazena na desnom katu imati pogled i tamo neko ispijati koktele ovo litu. Pa šta mislite da neko ušao u tu investiciju bez da nema novaca za komunalnu naknadu i komunalnu doprinos? Dajte, smiješno je dalje. Komunalni doprinos je bio odobren kredit. Možemo dalje, gospodin Glanda. Pa ništa, samo primjećujem da više nema, da je nestala ova stavka od svega, ne znam, Branimira Poljana, eto, drago mi je
Ja sam nešto na to malo prije rekao, pa sad to je nestalo, ali koliko je o planiranju i o tom, to nije 2 kune, pa sad dođemo, nećemo tako. Pa evo, mogu reći što se tiče te investicije, sve sa projektantom dogovarano da bi se trebalo ići u natječaj do 5. mjeseca 2016. godine, kako bi mogli krenuti s radovima u 9. mjesecu, jer to je nama idealno za izvođenje građevinskih radova. Da bi u 5. mjesecu, nismo ga odmah mogli dobiti, pa ne znam, u 6. da bi on u 6. mjesecu rekao da njemu treba najmanje još 3 mjeseca za izradu troškovnika, jer to su posebno interesantni tako projekti koji traže dosta istraživanja, koji bi mogao izvođač tako nešto raditi, i onda smo, i zato je potrebno još 600.000 kuna. Znači, mogli smo sad staviti u proračun još 600.000 kuna za izvedbeni projekt. Mislim da to nije u redu ostavljati u 5. mjesecu, znamo da su izbori, prema tome to novo neko gradsko vijeće, ne znam ko već bude gradonačelnik i slično, neka odluči da li nastaviti s tim projektom ili da nekako modificirati, jer stati na pola nije baš u redu. Evo samo pitanje pročelniku, ovaj kapitalni projekt pod K1, dakle 4.06, dovršetak opremanja sustava grijanja u prostorijama veleučilišta. To još uvijek tako stoji, budući da veleučilišta nema. Tako je bilo u, čini mi se, projektnoj dokumentaciji. Znači, to još uvijek se vodi kao takav. Ne, ne, imamo i veleučilište, no, oni uredno plaćaju najam. Oni su to još uvijek postavljeni. Oni uredno plaćaju najam. To je izvedeno. Odlukom vlade je grad Vodice i grad Šibenik ima veleučilište. Ne može to. Da. Iako ne, nema djelatnosti. Ima nešto sitno, ali sve prostorije su i dalje i zauzete i pod najmom kod njih. Ovako, ja imam par pitanja, nisam neki stručnjak za financije, ali nešto mi je upalo u oko. Prvo, želio bih napomenuti da ako već sad nije ispravljena, a ne može sad biti na narednom proračunu, da bude ispravljena, po meni, nepravda u dodjeli sredstava za udruge, pošto sam u jednoj od tih udruga, a baš nisu mi jasni ti kriteriji, to je gospodin Lipić, predsjednik, pa da i on ne bude zapostavljen. Nisu mi jasni ti kriteriji da jedna udruga koja ima 50 članova i jedna udruga koja ima 500 članova i vrlo, po meni, vrlo puno aktivnosti, primaju istu svotu novaca. E, to mi nije jasno, taj kriterij. Pa, konkretno, koja udruga? Pa, recimo, ne znam, godoće, uzmi i udrugu umirovljenika i tu drugu udrugu koja prima, recimo, 30.000 kuna. Dobro, mi 30.000 kuna. Uglavnom, sada za 2017. godinu su ste prijavili, koji su se prijavile, povjerenstvo je napravilo svoj popis i predloženo. Dobro. Dalje, na odlučivanje, to će kasnije ići i na gradsko vijeće, sigurno će biti nekakva izmjena, što se tiče toga. A što se tiče rebalansa, do mene nije došla nekakva naknadna potreba, evo, konkretno vaše udruge, o povećanju sredstava, tako da nismo o tome ni mogli raspravljati. Velim da nama nije, umirovljenicima nije potreba više novaca, ali da se vodi računa u raspodjeli, pa to kad budete radili. Pa, konkretno se radi o tome, znači provjeri se ono što je kroz prošlu godinu napravilo i ono što se planira u sljedećoj godini. I koliko udruga predlože, mi to smatramo nekako, pokušamo nekako realno sagledati i toliko i sredstava donijeti. Naravno, opet sve ovisi i o visini sredstava s kojima raspolažemo. Druga stvar, ovo veleučilište, ja sam baš postavio isto to pitanje, pa sam čuo vijećničko pitanje, sam mislio da sam čuo da je to pod koncesijom i tako dalje, pa sam mislio predložiti da nama date jednu tu prostoriju, da plaćamo godišnje 20.000 kuna jednu učionicu, jer ovo ako će biti prazno, onda nema smisla, bolje da koriste bar udruge ove koje žive u gradu. Treće. Po pitanju prostora, evo odmah bih rekla, i mi imamo manjka prostora i vrlo bi rado organizirali različite tečajeve, večernje škole, međutim veleučilište i dalje plaća i ne dozvoljava da mu se smanji ni broj kvadrata, ni broj prostorija. Jer ima svojih planova, uvodu novi program i tako dalje. Dobro.
Interesira me, meni je veoma drago, evo sa ministrom naših financija sam vidio da je ovaj kombi koji sam predložio u 6. mjesecu, odnosno da je ušao u proračun i svaka čast, hvala vam na tomu, eto u ime te dice i njihovih roditelja. Moje pitanje je dalje, šta možemo li ikako razmišljati o novoj sportskoj dvorani, jer ovo, vi značete, ovo nije ništa, nije sportska dvorana, nije to ovako apstraktno, ali mislim da je ovo krajnje vrijeme jer da se počne utakmica u ovom balunu pa se ide u čistu igrati, mislim, nemojmo se sramoti. Mi se sramosimo u Vodicama. U Međimurju svako selo od 2000 stanovnika ima dvoranu, mi od 10 nemamo ništa. Vidite, ove godine, koliko ja znam, ističe ugovor, ovaj kredit, pardon, 2 milijuna i koliko ona zadnja rata, pa dignite kredit na 10, 50, na 150 godina da to pokrene, nema smisla. I još na kraju, kad sam gledao malo ovaj proračun, vidio sam u kapitalnim ulaganjima komunalnu infrastrukturu u mjesnim odborima naši. Prvi, jedan, drugi, čista velika, čista mali, nigdje nisam naša čistu malu. Jer stvarno tamo nema šta da se radi, ili iz nekih drugih razloga, možda političkih ili nekih drugih, se tamo ne ulaže niti jedna lipa. Koalicija. A meni je to stalo, pošto meni kao da sam ja predstavnik njihov, onda bi ja volio da se bar našalite pa date 50.000 kuna da mogu, ne znam, nasuti jednu školu prema tamo gdje su izbori kad idemo da ne slomimo noge. Ovako, ja mislim da ovaj grad, bez obzira što slovi kao bogat grad, ali nismo spremni niti možemo istovremeno raditi velike investicije i na Plavoj plaži i na Brujama i graditi vrtić i raditi novu sportsku dvoranu. Za sportsku dvoranu trenutno ne postoji linije Evropskog fonda niti ministarstva koja bi nam mogla pomoći. Prema tome, sad govoriti da ćemo sigurno raditi ili staviti u proračun za 2017. To bi sigurno lagala i mislim da treba i ovo što smo započeli kvalitetno dovršiti, a onda u kojem smjeru će neka druga politika raditi, da li će zastati sa izgradnjom vrtića ili plaža pa ići ulagati u sportsku dvoranu, to ne znam, nisam sigurna. Što se tiče ulaganja u čistu malu, mogu vam reći da svaku godinu u studenom, odnosno još i ranije listopad, pošaljemo svim mjesnim odborima obavijest da se slaže proračun i da ih molimo da nam dostave svoje prioritete. Evo za 2017. godinu u ovom trenu, evo nek me službe isprave, dva mjesna odbora su nam dostavili. I sutra kad ne budu u proračunu, onda će biti ono zašto nas neko zaobilazi. Ali uglavnom radi se i o mjesnim odborima koji, ne znam, naše dopise ili stavljaju sa strane i tako, evo, pardon, ja bih samo dopunila da se ulaže, jer legaliziramo tri objekta, to isto ima svoju cijenu, i ići ćemo imovinsko-pravno rješavati baš ex-ambulantu u kojoj se održavaju izbori. Pa za ex-učiteljsku zgradu, to je iza škole, čisto je malo, isto tako smo izradili projekat i tražimo preko države, jer je vlasništvo države, dodjelu, i to bi koristili kao, uredili bi EU sredstvima kao objekt u socijalno-društvene svrhe, jer oni to ne imaju. Ja? I nije točno, imamo 75.000 kuna za izgradnju nove javne rasvjete. To prošle godine? Ne, ove možda. To je spračena Olimpija. Malo je indikativno da je uvijek tako to svake godine i da u redu treba napisati projekti, zahtjevi, sve to skupa, ali ako su ove vi samo dostavile, ovi drugi nisu, čemu onda tamo 400.000 kuna, 500, 600, 200, 150, a ovo ima 0. Ok, neka bude tako, ali eto, radi mojih glasača napravite nešto. Zahvaljujem. Ma, samo sam htio pitati ovdje, znači imamo rashod za zaposlene povećanje od 200, cirka cca 300.000 kuna, to su negdje biće vjerojatno dvije bruto plaće, nisam uspio naći ovdje po ovim razdjelima na što se to odnosi.
Evo, molit ću pročelnika za financije. Odlukom gradonačelnice i na prijedlog stručnih službi, s obzirom na punjenje proračuna, smo odlučili isplatiti regres i božićnicu. Božić. Isto predvijesko. Piše, nema prijavljenih govornika, zaključuje rasprava, dajem prijedlog na glasovanje. Tko je za navedeni prijedlog? 8. Protiv? Suzdržan? 7.